Posebnu ulogu u procesu stvaranja abonosa igraju struje podzemne vode, koje donose otopine sastojaka koje se spajaju s velikim količinama tanina iz drveta i time izazivaju zatamnjenje drveta sve do crnoga. Stoga je i tradicionalni naziv za tako sazrijelo drvo, koji se spominje čak i u legendama i bajkama, crni dub. Vrijeme potrebno da se drvo hrasta od kraja svojeg biološkog rasta transformira u crni dub, abonos, različito je. Već prema uvjetima u kojima se događa zrenje, taj proces može trajati 2, 3 ili 7 tisuća godina. Zbog spomenutih ekoloških uvjeta ne postoje dva debla iste boje. Ritam godova na svakom drvetu priča zasebnu priču o klimatskim mijenama koje se svake godine događaju, a trajno su zabilježene na širini svakog goda. Ritam rasta goda govori o sušnoj ili vlažnoj godini i brzini rasta drveta. Sve drveće iz pojedinih regija ima isti ritam, ali i iz drugih krajeva se teško ili nikako ne može preklapati, pa govorimo o drugoj klimatskoj zoni. Ako se precizno izmjeri širina svakog goda, lako je odrediti prosjek, a ekstremi, broj suhih i izuzetno vlažnih godina odskaču u grafičkom prikazu i oni su već prostim okom vizualna smjernica o karakteru klime u vrijeme rasta dotičnog drveta. Ako pratimo klimu mjerenjem širine godova, od suvremenog drveta nastavljamo uzimanjem uzoraka iz povijesnih građevina, arheoloških slojeva pa do abonosa i sve uzorke međusobno preklopimo s barem 50 godova, dobijamo klimatski bar kod za određenu zonu. Ta precizna klimatska povijest ide u dubinu onoliko koliko nam pronađeni uzorci dopuštaju. Naravno, svaki novo pronađeni uzorak učvršćuje, ali može i produljiti ovu povijest klime. Ali se i svaki novi uzorak može precizno u godinu datirati nanošenjem na bar kod i dobiti dataciju toga uzorka, a time geološkog i arheološkog sloja ili građevine iz koje je izvučen. Tako se prapovijest kroz godove drveta pretvara u povijest. Najveća se baza novih podataka krije u budućim nalazima abonosa, a do sada je obitelj Benković sveučilištu Cornell donirala više od 100 uzoraka iz svoje baze, izvučenih iz Save, Vrbasa, Bosne, Drine, Krapine i brojnih manjih rijeka ovog područja. Očuvanje kakvoće drveta kao materijala za moguću daljnju obradu vrlo je osjetljiv proces. Deblo treba odmah po izvlačenju iz njegova ležišta omotati u nepropusnu foliju. U suprotnom bi se zbog nagle dehidracije drvo raspuklo i dezintegriralo, smrvilo i raspalo u prah. Proces njegova sušenja traje metodom postupnog otkrivanja, provjetravanja i sušenja u hladu tijekom 1 godine. Prosušeno drvo abonosa izuzetno je tvrdo, ponekad smeđe crno, a starije od 5000 godina crno je u potpunosti. Ta vrijednost dubinske tamnoće posebna je značajka abonosa kao gradbenog materijala i onda kada se iz njega izrađuju furnir, daske ili gredice, ovisno o tome za koji su konačni proizvod namijenjeni. Pogotovo je dojmljivo kada se u pojedinim dijelovima izrađevina uoči prirodno nastala šupljina ili pukotina i kada se kroz tamne dijelove drveta uočavaju pramenovi zlatno smeđih dijelova drva, koji se poput maglice pretapaju s tamnim dijelovima na posve prirodan način. Sve su te karakteristike posebno izražene onda kada je površina drveta fino ispolirana i preparirana voskom. Estetički učinak abonosa temelji se upravo na doživljaju prirodno nastale boje, na uočavanju strukture drveta, na njezinom nesavršenom izgledu i na činjenici da se kombiniraju komadi drveta koji svojom varijacijom u boji, smjerovima godova ili nekim oštećenjem prenose upravo snažnu estetsko-etičku poruku o dubini minulog vremena.
Dubinski doživljaj vremenitosti zasnovan je i na tome što znanje o starosti drveta i čudu njegove očuvanosti ukazuje na to da na njega ne djeluju uobičajeni atmosferski uvjeti niti kakvi nametnici koji uobičajeno kvare izgled i rezistentnost drva. Tijekom stotina i tisuća godina, a pod utjecajem minerala i željeza iz vode, njegovo je raspadanje vidno usporeno. Proces njegove višestoljetne promjene, koja se često naziva zrenjem, vodi prema promjeni boje, od smeđe do potpuno crne, a tvrdoća mu se povećava u tolikoj mjeri da ga je kasnije moguće uspješno obrađivati samo pomoću posebno brušenih i iznimno čvrstih alata. Smeđa, a potom crna boja drveta, ponekad i njihova kombinacija, uvjetovana je položajem debla u njegovom tisućljetnom ležištu, često u šljunku na dubini od oko 8-9 metara od površine naplavine. Vinkovci, grad na rubu hrastove prašume, najstariji kontinuirano naseljeni položaj u Europi, koji je već davno zašao u 9. tisućljeće egzistencije, simbol je ovladavanja čovjeka nad šumom. U Orašju, na posjedu obitelji Benković, stvara se muzej posvećen egzistencijalnoj borbi hrasta za opstanak, kako protiv prirodnih kataklizmi, bujice, odroni i promjene korita, tako i nesmiljenog djelovanja ljudskih ruku. Tako ova dva mjesta postaju dio iste priče o hrastu i čovjeku.